Tako to izgleda kada vam dođu gosti. Mama vadi fotografije i ponosno ih pokazuje, a vi se crvenite. Nemam što pokazati. Tu izvodi mili Bože. Ne mogu ih nikako, ono. Još su to uvijek moji mali klinci, kak se kaže. Iz 20, iz 30, iz 50 godina. Oni će uvijek biti njihova djeca. A roditelji će uvijek, htjeli to oni priznati ili ne, misliti da znaju bolje. Da li si obukla potkošulju? Jel si ponijela ovo? Pazi da ti ne bude hladno. Onda ja kažem da mama, znam mama, jesam mama. Nemoj sjediti na betonu, čuvaj bubrege, ne pij hladnu vodu, pazi s kim se družiš. Upozorenja koja smo od mama čuli bezbroj puta. No oni ih slušaju i danas, a život pod istim krovom ima gorko slatku notu. Dragana ima 28 godina i diplomu geologije u rukama. Ovo sam ja nakon diplome. Evo, točno je 1.7. bilo godinu dana nakon promocije. Ispred faksa. Tad sam još bila puno očekivanja, da. Da će naći dobar posao s pristojnom plaćom i voditi samostalan život. Iako imaju prijateljski odnos, priznaje, nije baš zamišljala da će i nakon studentskih dana imati cimericu. I to mamu. Tu sam gdje jesam još uvijek. Živiš s mamom već 28 godina. Ne to. Jednako toliko s roditeljima živi i Ivica. Evo vam je moja soba. U njoj trenutačno priprema diplomski, a mir i privatnost ima i kada ne uči. Ako ga što treba, mama pokuca po radijatoru ili mu pošalje poruku. Ipak ideja o samostalnom životu bila je privlačna. Pokušao sam tamo početkom godine, otišao sam na stan. To je trajalo nekih 4 mjeseca, nisam dobio plaću i jednostavno mora se vratiti doma. Tako je on, baš kao i Dragana, postao dio bumerang generacije. Mladih, odraslih ljudi koji si nisu mogli priuštiti samostalan život. Povratak u obiteljsko gnjezdo bio je jedina opcija za koju, kažu, treba puno strpljenja i tolerancije. Pa, eto, možda neki dio privatnog života je zakinut u tome, promijenila bi svoje nešto. A kad se živi zajedno, to sve ide ono, po starinski. Po pitanju ljubavnog života svoje kćeri, mama Ljubica ipak je malo liberalnija, kaže nam Dragana. Pa može doći na ručak, može doći prespavati, ali to je u biti to. Život s roditeljima ima i svojih prednosti. Evo ga. Svašta ima, i kelja, ima i mesa. Uvijek skuhano, uredno, izglačano. Sitnice na koje se lako naviknuti. Draga, naćeš ti doći probati, jer će biti dobro. Dođi. Neću probavati, mame. Probaj. Vidiš. Manje se to odražava na žene, one su ipak samostalnije, više kod muškaraca. Oni jednostavno stalno kao da traže majku. Mama! Molim? Aj, molim te stavi obrat. Šta si već zmazao, majku? Puno sam se igrao. Iako mu pere rublje, Ivica nije jedan od onih koje spominje profesor Akrap. Unatoč neuspjelom prvom pokušaju, od svog sna ne odustaje. O tome razmišljam već 10 godina, tako da to mi najbitnije, mislim. Ne mogu ja ovoga ići planirati svadbu, ženice, obitelj, ako ih nemam gdje dovesti, mislim. Mogu ih dovesti doma, ali nije to to, mislim, uvijek si želiš nešto svoje stvoriti u životu. Bez posla i redovite plaće, Ivici ostaje samo maštati o danu kada će se to dogoditi. Snovi koje dijele mladi diljem Europe. U Španjolskoj i Grčkoj više od polovice mladih do 25 godina je nezaposleno. U Hrvatskoj njih čak 38%, ili grad veličine Karlovca. Takav jedan grad pun mladih, obrazovanih ljudi u naponu radne snage u kolovozu je čekao na burzi. Pa mislim da je nama ipak bilo lakše. Bilo nam je lakše. Ono, jednostavno se krenuli i znali smo da možemo do nekakvog posla naći, da se lakši posao našao. Sigurno da jedna generacija koja je na izmuku svog radnog i životnog vijeka, koja je već umorna, za većinu tih ljudi
predstavlja gotovo, za pretpostaviti je, očajnu sliku gledati svoju već odraslu djecu koja jednostavno nemaju priliku za započeti život na onaj klasičan način kako se to obično podrazumijeva. Moj tata je došao recimo ovdje iz Slavonije, on je tu kupio zemljište, počeo graditi kuću. Znači, napravili su sve sami. Da je mladima prije bilo lakše i da se živjelo bolje, kaže sociolog Hajrudin Hromadžić, nije samo dojam njihovih roditelja. Ako se stvari postave u neku povijesnu perspektivu, čini se da je u nekoliko desetljeća unatrag jedan osjećaj socijalne sigurnosti, jedan drugi model društva pa i države, na neki način jamčio određenu sigurnost koju sada očigledno rapidno gubimo. Generacija takozvanih baby boomera mogla je računati na socijalne stanove koji su se otkupljivali po simboličnim cijenama i stalna radna mjesta na kojima bi u pravilu dočekali mirovinu. Krediti s rokom otplate od 30 godina i mjesto na burzi nakon završenog fakulteta jedino je, čini se, na što boomerang generacija može računati. Većina mojih prijatelja, 90% njih živi sa svojim roditeljima. Tako da je to normalno, to više nije to sramota. To je jednostavno sramota je država, ne nas. Utješno ili ne, život pod zajedničkim krovom stvarnost je za sve više mladih Europljana. Scenarij u kojem prste svakako ima kriza, ali i tradicija, tvrdi demograf Akrap. To je pojava općenito, može se reći, karakteristična za te južne zemlje, za mediteranske zemlje. To je tradicionalni mentalni sklop koji dugo ostaje u obitelji, jako se veže uz obitelj. U Italiji ih podrugljivo nazivaju bamboćoni ili velika djeca, jer od kuće odlaze u prosjeku tek s 28 godina. No biti bamboćone pokazalo se i nije tako loše. Gotovo nevjerojatno zvuči podatak da je prije nekoliko godina talijanski vrhovni sud presudio protiv oca koji je svojoj 26-godišnjoj fakultetski obrazovanoj kćeri uskratio financijsku pomoć. Nešto što ni Dragana ni Ivica ne mogu zamisliti jer znaju da na pomoć svojih roditelja uvijek mogu računati. Ja smatram osobom da ne odgađam, nego želim si što prije priuštiti taj odrasli život. Tako da, a ne mogu. Ne ide. A šta, sjećam se. A ne znam, sad sam kod da sam nekak navikao već. Šta je tu je sad, ne mogu ja to ništa ovoga previše promijeniti. Ja se trudim da promijenim, ali ako nešto ne ide, ne ide. Možeš se jednostavno naučiti živjeti s tim. Oni su svoje snove o samostalnom životu morali staviti na čekanje za neka bolja vremena. Nešto što bi se društvu u kojem su bumerang djeca sve više pravilo, a sve manje iznimka, vrlo lako moglo obiti o glavu.